Treći razred je po svemu specifičan jer dolazi do nečega što se zove Rubikon. Dakle, po rijeci Rubikon, kada je jedan prelaz gdje Cezar odlučuje sada se vraćam nazad i postajem gazda u svojem domu, ne idem više u svijet. I to je tipično za dakle, 9. godinu života, kada čovjek dolazi negdje unutra dakle, sa sobom na jednu granicu, kao do jedne rijeke. I sada taj jedan trenutak kada dječja nevinost, dječja otvorenost, dječja radoznalost koja ide prema svijetu odjednom postaje kritična. Ona je već prije malo bila kritična u drugom razredu, ali negdje krajem 3. razreda doživljava svoj vrhunac za 9 godina i nekoliko mjeseci. I onda se obično dijete propitkuje. To su tipična pitanja. Da li si ti moj tata i mama? Da bi nisu možda zamijenili u rodilištu. Da li si ti moj učitelj? Po čemu si ti moj učitelj? Dakle, postavljaju pitanje autoritet. Dakle, nisu baš zadovoljni sa svim i onda se kod nas u kurikulumu nudi puno toga. Upravo ono što odgovara toj dječjoj dobi. Nudi im se zapravo uopće jedan cjelokupni razvoj svijeta, postanje svijeta u 7 dana. Dakle, jedna retrospektiva od kud čovjek dolazi. To je jedno tipično pitanje koje počinje u 3. razredu, a koje je zapravo pitanje cjelokupne biografije. Od kud dolazim, kamo idem i tko sam. Kroz to mogu to saznati. Druga epoha je epoha krasopisa, dakle priprema za nešto što dolazi iza tog Rubikona, iza onoga gdje ulazi u epohu gdje je jedna, znate u 4. razredu, jedna disharmonija lagana, gdje kroz tu ljepotu i kroz tu retoriku i kroz ljepotu pisanja dijete može doživjeti ljepotu svijeta, što je jako, jako interesantno. Također postoji epoha starih zanata. Ona je izuzetno važna i bitna zato jer su upravo autoriteti za dijete u tom području nevjerovatno bitni zanatlije. Oni imaju svoju rukama. Oni mogu sa svojim rukama oni mogu stvoriti cijeli svijet. To je za njih enormno bitno, što jedan čovjek uistinu može. I možete vidjeti kada jedan učenik iz 3. razreda, on satima može stajati pred nekog majstora i s jednom devocijom, s jednim potpunim poštovanjem promatrati kako on obavlja svoju djelatnost. Tako da postoji epoha starih zanata i to je nešto što se također u 3. razredu naročito radi. Oni obilaze stare zanate koji se danas teško mogu naći, ali se nalaze, naprave takav izlet. I imaju epohu gradnje, to je također nešto važno, zato jer njihovo tijelo, njihova izgradnja je zapravo izgradnja jedne kuće koja je tada gotova i koja sada treba na neki način krenuti u djelovanje. I to korespondira s tim kako se gradi, od kojih materijala. I puno se tu može otkriti. Dakle, materijali koji u sebi imaju kao cement, žbuka, na koji način se pripremaju sa elementima, gdje što sa vodom radi, gdje je presudan element kao kod cigle vatra, dakle vatreni element i te elemente oni mogu pronaći vodu i vatru i zrak svuda u prirodi i vidjeti kako čovjek kao majstor prirode, kao kruna stvaranja može na neki način oplemeniti tu prirodu i stvoriti je još plemenitijom. To je nešto u njihovom razvoju izuzetno bitno. I da ne zaboravim, normalno u njihovom cjelokupnom tom razvoju je još jedna epoha od izuzetnog značaja, to je od zrna do kruha. Dakle, nešto što svojim rukama možete posijati jer oni oru zemlju, siju svojim rukama, dakle dolaze u kontakt neposredno s prirodom, da bi onda na jesen, kada plod sazrije, napravili od tog zrna uistinu i kruh i onda ga podijelili sa cijelom školom. Dakle, princip dijeljenja i da ja nešto mogu od zrna pa do kruha napraviti svojim rukama. To su recimo stvari koje su u 3. razredu u kurikulumu naše Valdorfske škole izuzetno bitne i ocrtavaju, tako reći, nešto što je u korespondenciji sa duhovnim razvojem djeteta u toj dobi.